Uspješan start, kvalifikacija, pobjednica ulazi direktno u finale, u stazi 4, Lara Jurčić, evo prema očekivanju čini se da ne ide punom snagom, evo uz zaustavljanje 12.44. Gledamo drugu skupinu, Vita Penezić, evo prema očekivanju, također evo sa u nedostatku Ane Ćurković, ovdje je favoritkinja Nevija Fotak, vidjet ćemo sada, tu ide i Melani Bosić, Bosić prva, Fotak druga, Bosić direktno u finale, ovo je najbrža skupina bila. Uspješan start, ovdje je Mateja Čelina, naš Benkovac, uvjerljivo vodi, pobjedit će, da vidimo i čini se ide punom snagom do kraja, 12.05, to je